Dajte mi par sekundi i pokazat ću vam kako biti na dva mjesta u isto vrijeme. Znam da nemate vremena za gubljenje i zato ću vam pokazati kako ga uštedjeti. Ako moram birati između onoga što volim i tegljenja vrećica, uvijek ću rađe izabrati pogledati dobar dokumentarac. U nekoliko klikova naručim sve što mi treba, pa se mogu posvetiti zabavnim stvarima. Možete to i vi, nije nikakav trik, to je Konzum klik.